Ovako je Rafael Dropulić Rafo pozdravio 18.000 ljudi u Zagrebačkoj areni koji su ovog vikenda na najvećem koncertu suvremene duhovne glazbe pjevali u glas i slavili u molitvi. Za njega ovo je jedini pjevački angažman koji prihvaća, jer svjetovne glazbe i estrade, otkad je spoznao Boga, se ostavio. Ako ti je Bog dao neki talent, nema većeg grijeha nego ga ne koristi. Pa evo taman i ovako, u stvari ovo je najbolje. Ovo je najbolje što možeš raditi sa nekim talentom, znači pjevat Bogu u mom slučaju. Na prvo mjesto Bog, pa obitelj, a ovo sve drugo u toliko mjeri da ne zapostavljaš ovo drugo. A naša najveća dvorana kao da je bila premala za tisuće vjernika koje su pjesmom slavile Boga. Na pozornici su se nizali predvodnici moderne duhovne glazbe. Glazba je strašan medij. Ona privlači ljude i jednostavno evo tako i duhovnost, ako ju dobro izrazimo glazbom, ona može privući mnogo ljudi, pogotovo evo ovu mladost koja nekako je to prepoznala i postoje trend i sve više ljudi dolazi na koncerte, a ovo večeras je neobjašnjivo. Uzalj ostali govorim u molitvi. Iznenađenje večeri svakako je bila Ana Rucner, koja se na violončelu priključila Hržici i tako obogatila pjesme Gledaj on te gleda i Golgota. Mi večeras slavimo Gospodina, ovo nije klasičan koncert, a opet je nešto van serijski zapravo. Teško je to opće objasniti riječima. Iako živi i prakticira vjeru, o njoj tek sramežljivo govori. Vjera to nisu riječi, vjera su djela. I mislim da svojim djelima možemo posvjedočiti mnoge lijepe stvari. Duhovna glazbena scena raste iz dana u dan, a nije ni čudo jer ne kaže se uzalud da glazba liječi. Sestre Palić inače pjevaju back vokale Toniju Cetinskom. Na veliko iznenađenje svih ovog puta, on je bio taj koji se njima pridružio na pozornici. Nama glazba nije posao, ali duhovna glazba posebno nije posao. To je nešto što zbilja osjećamo. Mir, radost i nadu koja nam je toliko potrebna u svakodnevnom životu. Da stavimo malo na stranu vjerski taj predznak koji ima ovaj ovakav tip koncerata, tu energiju koju doživite na takvim koncertima je neopisiva, to se riječima ne može opisati. I dok Toni svjetovnom glazbenom scenom suvereno kroči, Ante Keš njome se razočarao. Na estradima hladnoće biznisa, svaki gleda svoje, a ovo je stvarno nekako zajedništvo i puno je dobroćudnije. Evo. Da nije spoznao Boga, Ante svjedoči, ne bi imao ništa od onoga što sada ima u životu, mir i obitelj. Sumnjam da bi ja bio ovakav. Bio bi puno gori, recimo, bez vjere. Bio bi puno muž ili roditelj? Jedno i drugo pitanje, recimo, bi li uopće bio roditelj, pitanje bi li uopće bio muž. Jer to su hoćeš, nećeš nekakve i žrtve. Znači. A svi su ovi inspirativni ljudi, kada im je bilo najteže, progledali srcem i našli svoj put. I baš zato je tvrde duhovna glazba s lakoćom ispunila arenu. Nama se uporno pokušava ta zapadnjačka kultura prodati, a mi nismo ta vrsta naroda. U Hrvatskoj se točno osjeti da su ljudi jako gladni duhovnoga. Gladni su Boga. Sve što je duhovno.